Recite svoje ime i prezime. Terka Kozjak. Vaše radno mjesto? Tajnica u odjelu za paranormalne istraživanja agencije Astra. Dobro. Opišite nam što se dogodilo na dan kad je odjel eksplodirao. Nosila sam platne liste u odjel. Kad sam izišla iz zgrade, sve je eksplodiralo. Znate li što se u odjelu inače radi? Nemam pristup takvim informacijama. Jeste li primijetili išta sumnjivo? Nikad. Nekakve sumnjive osobe oko odjela? Nisam. Što se u tom trenutku radilo u odjelu? Spremali su se raditi nekakav ritual. Znate li što o tome? Ne znam ništa. U redu. Agencija Astra će vam osigurati relokaciju i novi identitet zbog vaše sigurnosti.